Evo, dobar dan, hvala što ste došli na ovu konferenciju za Medipod. Sjednica gradske skupštine koja je upravo danas završila sa skoro 60 točka dnevnog reda, trajala je 3 dana i puno dosta bitnih odluka je usvojeno i voljeli bi iskomunicirati neke od tih najbitnijih točaka, a onda naravno odgovoriti na vaše pitanje. Kao prvo, usvojen je rebalans proračuna za ovu 2023. godinu. Ono što je najbitnije u tom rebalansu je oko 50 milijuna eura koji idu na subvencije ZET-u i Zagrebačkom holdingu. I te subvencije su ključne zašto nije došlo ove godine do povećanja cijena komunalnih usluga za građane. Naime, kao što znate, povećane su plaće i u ZET-u i u holdingu nakon onog štrajka koji je bio početkom ove godine. Povećani su i drugi materijalni troškovi naših gradskih poduzeća, međutim, unatoč inflaciji općoj, cijene komunalnih usluga u gradu Zagrebu i javnog prijevoza, isto među njima, nisu išle gore. I mi ćemo i dalje kao socijalno osjetljiva vlast u gradu Zagrebu truditi se da kroz gradski proračun odgađamo povećanje cijena, unatoč tome što sve oko nas cijene idu gore. Dalje, usvojen je proračun grada Zagreba. On je otprilike oko 2,5 milijarde eura, ako ga računamo zajedno konsolidirani proračun sa proračunskim korisnicima, kojih je oko 340 gradskih ustanova, koje imaju i svoje prihode, pa zato govorimo o konsolidiranom proračunu, odnosno proračunu u širem smislu. Taj proračun je oko 5% veći u odnosu na 2023. godinu i to je otprilike i jednako stopi inflacije koja se očekuje sljedeće godine. U uputama koje su nam bile dane od Ministarstva financija, ona je bila projicirana tada na 4,7 i nešto posto. Tako, otprilike koliko je veći proračun sljedeće godine, toliko se očekuje i stopa inflacije za sljedeću godinu. Ima puno stvari koje bi sad mogao istaknuti iz tog proračuna, međutim, ono što je svakako najbitnije je ogroman investicijski zamah koji ide u posebice objekte društvenih djelatnosti, kapitalne objekte, znači nova gradnja. Tu imamo i ove strateške projekte, kao što su Parmenid koji kreće sa izgradnjom, kao što je Kino Europa, kao što je Kranjčevićeva, bazen Špansko, obnova Doma sportova, tramvajska pruga nova prvi puta nakon 20 godina u Sarajevskoj, u Zagrebu općenito i u Sarajevskoj i u Heinzlovoj i tu je velika zgrada sa skoro 300 stanova za priuštivi najam u Podbrežju. Znači, to je tih, ajmo reći, 8 strateških projekata, uz to sljedeće godine čak 10 vrtića planiramo novih izgraditi. Uz to i 5 novih škola, barem 5 novih škola planiramo izgraditi sljedeće godine, tako da su to isto tako nezapamćeni, povijesni iskoraci u ulaganja u kapitalne objekte društvenih djelatnosti u gradu Zagrebu, kažem, bez presedana. Nikad se toliko nije ulagalo, daću vam jedan primjer. To su naravno i prihodi grada, prihodi iz EU fondova, različite znači, vrste prihoda što se tiče izvora financiranja. Međutim, samo da vam dam primjer, zadnjih 4-5 godina je otprilike razina ulaganja u kapitalnih u gradu Zagrebu bila oko 30 milijuna eura godišnje, a ono što planiramo sljedeće godine je 220 milijuna eura. Znači, 7 puta više nego što je bio prosjek dugi niz godina. To je jako ambiciozno. To isto moram reći što se tiče realizacije i nadamo se da će građevinski sektor moći pratiti. Mi moramo to sve naravno planirati, možda nećemo sve to uspjeti završiti u tom ogromnom tom financijskom iznosu sljedeće godine, ali moramo to planirati da bi mogli krenuti javne nabave i da bi mogli početi sa izgradnjom. Tako da, kažem, nadam se da će građevinski sektor moći pratiti tako velike investicije jer znamo da se one dešavaju u isto vrijeme kao i obnova u Zagrebu, koji isto tako radi država za svoje zgrade. Međutim, svakako, mnogi su tu projekti koji će itekako povećati kvalitetu života građanima. I sad ima tu puno iskoraka, rekao bi nešto možda o, recimo, osobama s invaliditetom, gdje čak 80% povećavamo proračun za osobe s invaliditetom, koji se vidi kroz brojne i naknade i, recimo, investicije u vozni park ZET-a za ona posebna kombi vozila koji Zagreb jedini ima takav prijevoz za osobe s invaliditetom u Hrvatskoj, a mi ga još unapređujemo i obnavljamo vozni park, kupujemo 10 kombi vozila, kupujemo skoro 20 sanitetskih vozila za hitnu pomoć novih, puno je ulaganja u zdravstvo, socijali, u kulturi, što bi isto rekao malo kasnije. Tu je isto tako i, recimo, u vatrogastvu, dosta toga je, recimo,
20% imamo povećanje financiranja javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba, koji će uglavnom ići na nabavu vatrogasnih vozila, ali isto tako i na daljnje zapošljavanje, znači povećanje broja vatrogasaca profesionalnih u javnoj vatrogasnoj postrojbi, što je trend koji zapravo provodimo od kad smo došli na vlast. Cijelo vrijeme svaki put povećavamo proračun za javnu vatrogasnu postrojbu i zapošljavamo se više i više profesionalnih vatrogasaca. Znamo koliko su nam oni potrebni u situacijama poput Oluje i drugih prirodnih nepogoda koje nažalost su pogodile grad Zagreb u zadnjih 3 godine. Imamo veliki iskorak u digitalizaciji grada Zagreba koji je bez presedana, znači sa 10 milijuna eura u 2023. se digitalizacija grada Zagreba diže na 25,5 milijuna eura. Znači 2,5 puta gore. Tu će biti i prva faza riznice, centralni obračun plaća, tu će biti brojne digitalizacije koje će, znači nove digitalne usluge koje će građanima olakšati i ubrzati procese u samoj gradskoj upravi, što je isto tako bitno i za poduzetnike, da što prije dobivaju sve dozvole koje trebaju dobivati. I doista, i tu će biti i pametno upravljanje zgradama koje će napraviti nove energetske uštede i nove financijske uštede u našem proračunu. Puno je toga isto i u gospodarstvu, potpore obrtnicima i poduzetnicima rastu, imamo i nove gospodarsko-turističke manifestacije, program potpora novi, imamo nove programe u našem Ziceru, odnosno poduzeću koji, kao što znate, inkubira i podržava posebice startupe. Imamo isto tako velike iskorake u unapređenju biciklističkog prometa i što se tiče Greenwaya i što se istočne biciklističke magistrale tiče, to su možda najveći iskoraci u biciklističkom prometu. U svakako u prometu će biti najveći iskorak Centar za upravljanje prometom, to je projekt o kojem se priča pa jedno 6 godina i on kreće sljedeće godine, to smo isto tako uspjeli otpetljati i tu očekujemo značajna sredstva iz EU fondova. Znači planiramo preko 100 semaforiziranih raskrižja uvezati u Centar za upravljanje prometom. Znači tu će biti automatski algoritmi koji će ubrzavati protočnost na samim raskrižjima. I cijeli grad će u tom smislu prije ili kasnije svih skoro 500 semaforiziranih raskrižja ćemo u sljedećih nekoliko godina povezati u taj Centar za automatsko upravljanje prometom. Tu će se znatno vidjeti pomaci kad govorimo o prometu u gradu Zagrebu već sljedeće godine. Odabrali smo ovih 100-tinjak u prvoj fazi, prioritetno ona semaforizirana raskrižja gdje imamo tramvajsku prugu, znači tamo gdje je tramvajski promet. Tamo smo prioritizirali da u prvoj fazi krećemo upravo sa tih 100-tinjak semaforiziranih raskrižja. Ozelenjivanje grada, to kao što već znate, 8000 stabala, 4 puta više nego ikad do sada. I s tim trendom ćemo ići i u jesen 24. godine prema 25. Znate da je sezona sadnje ide zapravo od kasne jeseni do proljeća. Rekao bih još nešto, idemo isto tako sa velikim iskoracima u fotonaponskim elektranama, oko 4,3 milijuna eura će ići na fotonaponske elektrane na javne zgrade grada Zagreba, uglavnom dječje vrtiće, osnovne škole, ali isto tako i zdravstvene ustanove, tako da će to biti nešto što će isto napraviti velike financijske uštede u našim ustanovama kad stavimo solarne elektrane na njihove krove. Evo, mislim, ima toga dosta još i oko iskoraka u socijalnoj zaštiti, posebice različitih novih ustanova, na novim lokacijama, novim uslugama, povećanja korisnika i malog doma i centra Zagreb i Silvera i Uriho, gdje kao što znate smo nakon 20 godina potpisali novi kolektivni ugovor i znatno povećavamo materijalno pravo u Urihu, gdje čak 300 osoba s invaliditetom radi u toj najvećoj i najstarijoj zaštitnoj radionici u Zagrebu. Znači, u svim socijalnim ustanovama, uključujući Uriho, smo isto tako išli na dizanje materijalnih prava kako bi se to ne samo uskladilo sa inflacijom, nego bi rekao ispravilo neke povijesne nepravde, jer su tamo posebice u Urihom materijalna prava gotovo da nisu mijenjala zadnjih 20 godina. Evo, tu bi možda još samo za kraj rekao velike iskorake u sportu i obrazovanju što se tiče financiranja. Povećavamo investicijska ulaganja u sport za čak 11 milijuna eura, znači to je bez presedana. Znači sad govorimo o ustanovi za upravljanje sportskim objektima koja upravlja brojnim sportskim objektima. Znači ovo je mimo Kranjčevićeve, mimo bazena Špansko i doma sportova. Znači ovo su investicije u dvorane manje, u različite sportske objekte od Jaruna pa nadalje, naravno i gore Sljemena.
I to, tu uopće budžeta nije ni bilo, tako da ga zapravo smo ga tek uveli ove godine, a sad ga dižemo 5 puta gore. Povećanje za programe sporta ide na 20 milijuna eura, vidjet ćemo da to možda dignemo još i više sljedeće godine u rebalansu, a svakako sa 18 na 20 milijuna eura je povećanje. Imamo isto tako povećanje investicijskih ulaganja u odgojno-obrazovne ustanove, znači to su već postojeće ustanove, to nisu kapitalna ulaganja. Ta investicijska ulaganja, primjerice za adaptacije, za kuhinje, za liftove i slično, idu gore za čak 11 milijuna eura. Isto tako, materijalni rashodi za tekuće održavanje školama i vrtićima idu gore čak 4 puta. Evo, to su neki od najbitnijih stvari. Još bih rekao kratko oko programa za kulturu, gdje su isto tako znatne vide pomoci u sljedećoj godini u proračunu. On je usvojen isto tako jučer na sjednici Gradske skupštine. Riječ je o strategiji koja je povijesna. Riječ je o strategiji na koju nismo obvezani uopće da je radimo prema svim nacionalnim propisima, ali smo se željeli baviti kulturom na jedan sustavan način, dugoročan način i naravno da ta strategija ne bi bila samo mrtvo slovo na papiru, popratiti to sa financijskim sredstvima. Tako da, to je jedan vrlo demokratičan proces, kako je uopće napravljena. Bio je javni poziv za radnu grupu koja je radila strategiju, 40 ljudi je sudjelovalo u tome koji su se javili na taj javni poziv iz različitih kulturnih segmenata. I stvarno sam ponosan i na formu i na sadržaj tog dokumenta, ali isto tako i na proces. Ono što svakako bi tu izdvojio jest da rastu nekoliko puta sredstva za nezavisnu kulturu, isto tako rastu 60% programska sredstva za naše kulturne ustanove, 2,5 puta raste investicijsko održavanje za naše kulturne ustanove, kapitalno ulaganje u kulturu se dižu na čak 27 milijuna eura sljedeće godine, tako da tu će se vidjeti isto tako brojni iskoraci. Što se tiče još nekih bitnih točka, još bih izdvojio 2. Jedna je EIB kredit, kredit Europske investicijske banke, koji je podržan, čini mi se samo da su 2 glasa bila protiv, znači gotovo jednoglasno od strane Gradske skupštine, govorim samo većini, nego i o oporbi. I to je kredit koji će omogućiti zelenu tranziciju, to je kredit koji će nam omogućiti da sufinanciramo ono što smo osigurali sufinanciranje iz EU fondova, posebice kad govorimo o gradnji dječjih vrtića, kad govorimo o drugim kapitalnim projektima, posebice o školama itd. I to je ono što je isto tako bitno za taj kredit, da smo se isključivo vodili, on je isključivo namjenski, on ima najpovoljniju kamatu, povoljniju od komercijalnih banaka, sve europske metropole koriste takav okvirni zajam ili većina njih. U Splitu je prvi je u Hrvatskoj krenuo Split sa time, prije 6 mjeseci evo sada ide i Zagreb. I ono što je najbitnije je, kažem, mogu se namjenski koristiti taj kredit isključivo za projekte zelene tranzicije, za projekte koji su sufinancirani iz EU fondova i za projekte energetske obnove. Isto tako i, pardon, i digitalizacije. Što se tiče, evo, još bih završio sa Maksimirom, jučer je izglasan sporazum između vlade i grada Zagreba. Kao što znate, imamo trojni sporazum u 2 sporazuma. Jedan je između vlade i Zagrebačke nadbiskupije, drugi je između vlade i grada Zagreba. I tu je došlo do, ja bih rekao, povijesnog dogovora. Nakon 26 godina je završen imovinsko-pravni spor, gdje grad Zagreb nije mogao raspolagati sa cijelim zemljištem, ne samo onim zemljištem gdje se nalazi sam stadion, nego govorimo o cijelom Maksimirskom zemljištu skroz gore na sjeveru od Maksimirske do Okaptišta dole na jugu, na zapadu od Svetica, znači to je ogroman prostor koji ne uključuje samo stadion. To je 300 tisuća kvadrata i kao što znate dugo godina nije bio riješen i evo drago mi je da smo to na konstruktivan način riješili. Što omogućuje onda ono što smo i najavljivali, a to je rušenje starog stadiona i izgradnju novog stadiona. U fazi smo izrade studije izvodljivosti koja će pokazati koliko popratnih sadržaja je tamo potrebno izgraditi kako bi se novi stadion financirao privatnim novcem, a ne javnim novcem. Vjerujem da će za to postojati vjerujem da će za to biti interes privatnih investitora i to je isto nešto što smo obećali
u našem predizbornom programu da nećemo koristiti javni novac za gradnju Maksimira, hoćemo primjerice za Kranjčevićevu, jer je Kranjčevićeva gradski stadion, nema toliko veliki komercijalni potencijal, niti je tako veliko zemljište koje je, kad je riječ o Maksimiru. Ono što je tu isto tako bitno, jest da otkup ovih parcela koje su u privatnom vlasništvu za izgradnju tih 10 crkvi na tih 10 lokacija širom grada će provoditi država. Država to organizira, država to i plaća, tako da za grad Zagreb to neće koštati ništa kad je riječ o gradskom proračunu, a čak i ona zemljišta koja su u vlasništvu grada Zagreba će država morati obeštetiti grad Zagreb. Znači, jer je država ta koja je po ugovorima obvezatna obeštetiti crkvu što se tiče ovog povrata zemljišta. Ono što je na nama jest da prostorno-planski riješimo lokacije koje već nisu riješene. Polovica tih lokacija već je D8 u generalnom urbanističkom planu, znači isključivo se mogu graditi na tim lokacijama sakralni objekti, neke nisu i to ćemo i rješavati. I ono što je isto tako bitno da je ovih 10 lokacija na neki način specificirano, međutim nisu, ajmo reći, nisu nužno da će baš biti na tih 10 lokacija, jer piše jasno u sporazumu ukoliko se bilo koja od tih lokacija ne može realizirati jer neće biti interesa privatnih vlasnika, nešto će zapisati u otkupu zemljišta ili prostorno-planski, da je onda moguće pristupiti alternativnim lokacijama. I tu ćemo biti maksimalno konstruktivna strana, kao što smo bili i do sada, i zbog toga što smo i bili konstruktivni je i došlo i do ovog povijesnog dogovora. Evo, tu bi stao i slušam vaše pitanje.